Dragi moje Sarajke i Sarajlije, dragi moji Bosanci i Hercegovci, dragi i poštovani gosti našeg Sarajeva, vama i vašim porodicama od srca želim sretnu novu 2024. godinu uz iskrene želje za dobro zdravlje, privatni i profesionalni uspjeh, više osmijeha i optimističnih vijesti. Želim da se osjećamo bliži, da razumijevanjem zamijenimo teške riječi, da podstaknemo dobre, plemenite i prave vrijednosti. Pokažimo više poštovanja i strpljenja prema svojim bližnjima, komšijama, prijateljima, radnim kolegama. Trudimo se biti bolji, bolje osobe i bolji građani. Oslonjeni jedni na druge, na zajedništvo, na dobročinstvo, na više tolerancije. I bit ćemo dobro. Uz mnogo optimizma i htjenja, gradska uprava spremna je da ide hrabro dalje u nove izazove i uspjehe. Sa brojnim projektima kako bi pospješili kvalitetu života i rada u svakom dijelu našeg voljenog grada. Sve to ostaje nasljedstvo našeg Sarajeva. Hrabri nas vaša podrška, drage moje Sarajke i Sarajlije. Zato vam se u ime gradske vlasti i lično na svemu želim zahvaliti. Sarajevo je grad susreta i mostova, dobrog druženja i vrhunske zabave, gostoljubiv domaćin, što ćemo, sigurna sam, potvrditi i u novogodišnjoj noći. Sarajevska priča ispred vječne vatre uz najbolje hitove Crvene jabuke, Zabranjenog pušenja, Bombaj štampe i Lake. Srdačno i s najboljim i iskrenim željama u novoj 2024. godini. Vaša Benjamina.